Poštovani gledatelji, dobar dan, hvala Isusu Marija, u radosnoj vijesti lijep vam pozdrav, dobrodošli, evo još jednu emisiju, Dan je Gospodin, četvrta uskrsna nedjelja, koja se još naziva i Nedjeljom dobrog pastira. A radosnu vijest danas dijelimo s našom gošćom koja nam dolazi iz Valpova. Pozdravljam Zrinku Habjanović, koordinatoricu Hoda za živo za Slavoniju. Lijep pozdrav, dobrodošli. Pozdrav i vama, hvala na pozivu i pozdrav svim gledateljima Slavonsko-brodske televizije. Evo, povod za razgovor, kako rekao, organizacija Hoda za život u Hrvatskoj, pa tako evo i u Slavonskom Brodu. Biće to već treći puta i to, ako imamo dobre informacije, u subotu 6. svibnja. Evo, mnogi još ne znaju što je zapravo Hod za život, tko stoji iza organizacije i koji je cilj? Evo, upravo tako kako ste rekli. Dakle, treći put po redu, 6. svibnja ove godine, se održava Hod za život. Hod za život je miroljubivi hod građana koji se evo ove godine održava u čak 12 gradova diljem naše domovine. I Hod za život je zapravo jedan vrlo snažan pokret koji spaja građane koji potaknuti ljubavlju prema svakom životu, posebice prema životu nerođenog djeteta, se okupljaju i dolaze evo proslaviti zapravo život. Možemo reći da je Hod za život zapravo jedno veliko slavlje života. Kao što sam rekla, ove godine u 12 gradova povezani smo dakle od Osijeka na istoku do Varaždina na sjeveru i do Metkovića na krajnjem jugu koji ove godine i prvi put hoda za život. Hodamo za život zapravo jer želimo poslati jasnu poruku o životu i o njegovoj zaštiti. Dakle, o činjenici da svaki ljudski život počinje začećem i da ga od samog tog trenutka trebamo poštovati. Želimo poslati jasan zahtjev o zakonskoj zaštiti, jel? Da ne budu to samo prazne priče i nagađanja kako bi trebalo, što bi trebalo, nego da zaista krenemo nekakvim konkretnim koracima prema toj potpunoj zakonskoj zaštiti života. Iza same organizacije stoje brojni volonteri. To je zapravo jedna velika vojska ljudi koja, evo, koliko god se nekad čini da je i naš narod pasivan ili neangažiran ili nezainteresiran, posebice za ovakva pitanja, uvijek se pokaže, evo, posebice nama kroz ove pripreme hodova, da ljudi žele hodati za život, da žele baš upravo to što evo mi i nekako stalno ponavljamo, tu zakonsku zaštitu života. Tako da zapravo su volonteri ti koji nose cijelu tu priču. Ciljevi Hoda za život su osim te tog jasnog zahtjeva za tom zakonskom zaštitom koju spominjemo mnogi. Naprimjer, evo, želimo s našim hodovima ohrabriti, ne prisiliti, ne natjerati. Ja želim ohrabriti političare na našim lokalnim razinama, na nacionalnim razinama, da otvaraju i progovaraju o pitanju zaštite ljudskog života. To je, kada gledamo zapravo sve to, to je nešto što ja želim ostaviti u nasljeđe svom djetetu i djeci svoje djece. Da živimo u Hrvatskoj, da živimo u zemlji koja će zaista konkretno štititi taj život. Ne samo deklarativno. Da, dobro, to pitanje je svjetonazorsko, kao i pitanje braka i obitelji i svega. To ljudima često izaziva određene podjele. Generalno, i Hrvatska je sekularna država, naravno podijeljena na nekakva pitanja svjetonazora. Pa evo, sve je zapravo problematika je pobećaja, tako? Tako je, upravo. Što kažu brojke globalno i na nacionalnoj razini? Koliko se dogodi godišnje pobećaja? Da, ja bih odmah rekla previše. Dakle, da je jedan pobećaj u jednoj godini, to je svakako prevelika brojka. I ako ćemo gledati na to kao na neko svjetonazorsko pitanje, mi opet ne možemo tu razumski negirati znanstvene činjenice u početku života. Evo, ja sam bila presretna prošle godine kad sam sa svojim sinom ponavljala biologiju, gdje je već u udžbeniku za osnovnoškolski uzrast možemo pročitati da život počinje začećem. Dakle, mi ne možemo negirati znanstvene činjenice o početku života. Ustavni sud je postavio pitanje svim medicinskim fakultetima u Hrvatskoj. Dakle, ne portalima ili nekakvim medicinskim koji mogu proizvoljno odlučiti ili reći kada počinje život. Dakle, to su medicinski fakulteti koji su rekli da život počinje začećem. Tako da, još uvijek, evo, ja se zapravo iznenadim, zapravo ugodno, koliko se mijenja zapravo ta svijest kroz ljudi, kod ljudi. I kroz sve ove hodove
ljudi kao da su u nekom trenutku zapravo živjeli u nekakvom neznanju. I onda kada im se predoče sve te činjenice, onda kažu da, zbilja, to je ono što ne možemo negirati. Ne možemo negirati da 18. dan od začeća u utrobi majke njenom djetetu puca srce. Ne možemo negirati da 8 tjedana od začeća dijete ima formirane organe. Ne možemo negirati činjenicu da 10. tjedan dijete ima jedinstveni otisak prsta. Koji je, jel, čini kasnije osobom, čovjekom prepoznatljivom. I zapravo možda i najžalosnija činjenica je da dijete 12. tjedan od začeća utrobi majke prilikom pobačaja osjeća bol. Evo, to je onako isto da se dijete u 12. tjednu može nasmijati. Ono se smiješi u utrobi svoje majke, ali i osjeća bol. I to su sve, evo, zapravo znanstvene činjenice. To je istina. Istina pred kojom bismo mi zapravo svi trebali prestati zatvarati oči i praviti se da se ona događa negdje dalje ili da se ona nas ne tiče ili da je to nešto gdje mi možda ne trebamo biti angažirani. Mislim da je Hod za život zapravo to je minimum minimuma svakog od nas. Nekakav naš osobni angažman na koji mi možemo reći da želimo podržati majku, da želimo podržati obitelj, da želimo podržati život. Evo, nažalost, i kroz ovu sada ružnu aferu posvajanja djece u Zambiji smo zapravo mogli vidjeti koliko ima parova u Hrvatskoj koji žele posvojiti dijete. Dakle, svako dijete je željeno od neke obitelji. Unatoč svim tim znanstvenim činjenicama, trendovi su opet u porastu. Još uvijek je pobačaj vodeći uzrok smrtnosti i djece u svijetu. Vjerujem i u Hrvatskoj. Što kažu te brojke globalno? Koliko se godišnje pobačaja učini? Mi po statistikama za Hrvatsku je unazad 2 godine broj pobačaja u blagom padu. Međutim, to je dalje vrlo poražavajuća brojka. Osim što je to vrlo zapravo poražavajuća brojka, zapravo je najžalosnije to što se 2/3 žena odluči na pobačaj zbog ekonomskih razloga ili zbog pritiska obitelji i okoline. Evo, to je nešto što ja zbilja mislim da ne bi trebalo, da je nedopustivo. Da jedna žena, onda tu ne možemo pričati o slobodi izbora. Jer mislim, o slobodi izbora, dok god tebe netko prisiljava da ti zaustaviš otkucaj srca svog djeteta, da ti zaustaviš njegov život u svojoj utrobi. Mislim da onda tu... To je pitanje i vjersko pitanje, možemo tako reći, po Božjim zakonima, upravo o tome čemu govorite. Pa vjerujem da brojna djela koje činite po tom pitanju, evo, ne bi ni bila u potpunosti ostvarena da nema molitve, da nema pouzdanja u Božju providnost. Pa evo, kakvi su zapravo plodovi molitve za nerođene? Imate li podatke o broju spašenih novorođenčadi? Ja uvijek volim reći da mnogi ljudi koji se jave zapravo za angažman oko Hoda, pa se možda ne pronađu u tome, onda se priključe inicijativi moliteljskoj. I to je zaista, ja mogu reći, vjetar u jedra naše brodice koja plovi po nekad nemirnom moru, po izazovnom moru, ali to je ono što zapravo nosi sve nas. I ako i naiđemo na nekakve prepreke, onda baš te molitve koje su baš onako čvrsto jedno zaleđe koje nas drži, nas koje radimo i naravno majke koje su tu u premišljanju. Ja sam sigurna da su vrlo plodonosne. Imamo i brojna svjedočanstva. Evo, to možda ne izađe u medije ili ne dobije nekakav zasluženi, po meni potpuno bi trebao imati medijski prostor, ali su brojna svjedočanstva o spašenim životima. Evo, konkretno ja znam za Osijek da je bilo sigurno 2 koja su došla do mene kada se molilo. Tako da sigurno je to isto prijeko potrebno. Jasno. Vi ste jedna od volonterki u organizaciji. Što vam osobno znači volontirati za ovako plemeniti cilj? Ja sam da oduvijek nekako zapravo volonter i to je, ja mislim, već utkano negdje u mene. I prije dok sam bila i manje zaposlena i dok je i dijete bilo manje, ali sam uvijek pronalazila zapravo to vrijeme za dati sebe društvu. Jer mislim da je to odgovornost svakoga od nas. Ako želimo izgraditi bolje društvo, ako želimo imati bolje mjesto za život, ako želimo imati bolju Hrvatsku u konačnici, nije rješenje baš kupiti jednosmjernu kartu za van, nego nekakvim svojim osobnim angažmanom mijenjati stvari. Tako da, evo, volontiranje je meni, osim
načina za upoznati nove ljude, razvijati svoje talente, steći iskustva, zapravo isto su plodovi veliki. Ja moram ovim putem sada evo pohvaliti slavonsko-brodsku mladež koja je ove godine snimila jedan spot na pjesmu Ante Keša, koja je ove godine zapravo i službena pjesma Hoda, Samo daj mi ljubav. Dakle, to je tako jedan dobar i snažan primjer mladih ljudi. To su mladi iz zajednice Frama i iz zajednice Novo srce, koji su izgorili. Evo, izgorili od te ljubavi, od te želje, od te radosti da nešto mijenjaju, da pokažu svoje stavove, da se zalažu za vrijednosti koje su njima jako važne. I evo, to je slika Hrvatske prema kojoj mi svi želimo ići. To je Hrvatska kakvu mi želimo. Hrvatska puna optimizma, Hrvatska koja se raduje svakom novom životu, koja će onda i stvoriti uvjete da, za te nove živote, kako društvene, kako ekonomske. I evo, to je baš ono što sam htjela posebno, sad se malo možda da zapetljala, ali meni je Slavonski Brod posebno na srcu i svi mladi koji budu gledali će znati koliko sam ja zapravo evo isto bila u srcu s njima prisutna u svim tim trenutima. Jasno. Razmišljaju jednako svi kao vi. Imate puno oportunista koji se zalažu za slobodu, znači pod nazivnikom i okriljem slobode, zapravo osuđuju vas da im remetite zapravo to pravo na slobodu izbora. Što njima poručiti? Pa da, to je uvijek zapravo, evo ja bih sad možda samo navela svjedočanstvo jednog mladića koji je bio pro-choice i apsolutno je smatrao da je pravo na pobačaj pravo žene da odluče o svom tijelu, dok nije zapravo malo intenzivnije se informirao o hodu i čuo evo, i ove sve znanstvene činjenice koje smo naveli i prvo zapravo odbacio svoje predrasude. Da mi nismo zaista negativni ljudi puni predrasuda koji ćemo osuditi bilo koga. Dakle, ja zaista želim i to je poruka, to je ono što nosim na srcu i poruka koju želim prenijeti, da svaka žena koja možda sad u ovom trenutku razmišlja o tome da zaustavi otkucaj srca svog djeteta, ima podršku. To je sigurno. Dakle, ima ljude koji su spremni pružiti konkretnu pomoć, konkretnu podršku, ljubav i pomoći njoj da iznese ovih 9 mjeseci koji su pred njom i da tih 9 mjeseci budu najsretnijih 9 mjeseci u njenom životu. Tako da, sad samo još da se vratim, i kad je taj mladić ušao u svu tu priču o hodu, onda rekao, pa da, zapravo to je istina, to je nešto od čega ne možemo pobjeći. A što se tiče ove slobode izbora, mislim, ja ne znam o kojoj slobodi izbora tu možemo pričati ako mi ukinemo temeljno ljudsko pravo. Dakle, pravo na život je temeljno ljudsko pravo. I da bismo imali sva druga prava kroz život, moramo imati pravo roditi se i moramo imati pravo na život. A ako nam se tu zabrani i ako kažeš ne možeš se roditi, o kojoj slobodi izbora onda mi to, jel? Jasno, da. Imate li dovoljno volontera? Koji i kako vam se može još pridružiti? Volontera ima dovoljno, ali volontera uvijek fali. Dobro. To je istina. Uvijek su svi dobro došli. Uvijek, da. Uvijek su svi dobro došli. I zapravo, ja vjerujem da svako od nas ima talente. Dakle, svako od nas je rođen sa mnogobrojnim talentima koje nosi u sebi i koji su možda negdje duboko zakopani i nisu još izašli na vidjelo. Pa evo, ja bih i ovim putem iskoristila priliku zapravo i pozvala sve ljude. Dakle, nebitna je dob, nebitno je zvanje, nebitno je stupanj obrazovanja i ljudi možda imaju tu isto nekakvu onako malu predrasudicu u smislu da oni ne bi imali što reći ili što činiti. Svatko ima nešto reći, svatko ima nešto za činiti, svatko može dati sebe. Tako da, u svakom slučaju, dođite se dobro zabaviti. Evo, ja bih tako rekla. Jer koliko god da ima tu posla, to je uvijek popraćeno i pjesmom i znate kako to kod nas u Slavoniji i dobrom nekakvom mezicom, jelom i uvijek to bude jedno zapravo baš veliko, veliko druženje iz kojeg izađemo svi možda umorni, ali jako sretni. Jasno, neki će vam reći, a šta samo hodate ulicama koji svi demonstrirate, prosvjedujete, ne činite ništa. Kad treba nešto konkretno učiniti, što da. Onda? Ipak mislim da činite nešto. Tako je. Ako ništa, barem šaljete poruku. Kako? Ako ništa, barem šaljete poruku. Šaljemo poruku, da, ali evo i mi smo isto baš puno o tome razgovarali. Zapravo, dosta ljudi ima dojam da mi radimo samo mjesec svibanj i mjesec lipanj kad su hodovi. Naše aktivnosti traju kroz cijelu godinu. Dakle, samo što evo to jednostavno ljudi nisu upoznati s time, ali mi zapravo cijelu godinu tražimo načine, pomažemo
konkretno, zaista, gdje god je, evo, mislim, to je, više puta smo to ponavljali, naši kontakti i mailovi su na svim službenim stranicama, tko god osjeti potrebu za našom pomoći, uvijek je slobodan, čak da pa će se javiti i zatražiti ju i mi ćemo sigurno učiniti sve što možemo da spasimo svaki ljudski život. Vjerujem da na tome tragu imate nekako svoje osobno svjedočanstvo vjere. Evo, kako se Bog proslavlja u vašem životu, nešto što možete podijeliti s nama i našim gledateljima. Da, pa baš evo da na tom tragu. Ja sam rodila vrlo rano. Rodila sam sa 19 godina i od 19. godine svog života sam bila samohrana majka. Dakle, moje dijete nije odgajano u jednoroditeljskoj obitelji koju mnogi izjednačavaju sa samohranim roditeljima, nego je, dakle, ja sam bila jedini i isključivi roditelj i skrbnik. U maloj sredini, u godinama kada je sve drugo poželjno, samo ne postati roditelj, sam ja odlučila, evo, ne odlučila zapravo, nije to bilo nikad nekakve druge opcije. Bilo je jasno da ću ja to dijete roditi, pa to je možda taj moja neka karakterna crta i ludo povjerenje u Boga da će on napraviti put, a ja ću njime kročiti. I do prije, evo, 2 godine sam ja bila sama sa svojim djetetom, a onda, evo, zagovor Svetog Josipa koji je izmolio mog supruga i oca mom djetetu. Ona za 2 godine smo, evo, obitelj, tročlana i puno je lakše, moram reći. Ali i u ovih 15 godina dok sam bila sama sa svojim djetetom, vi sada mene pitate što mi je bilo teško, ja vam ne mogu dati odgovor na to pitanje. Bilo je izazovnih situacija, ali kada bi se morala sjetiti jedne situacije koja mi je matirala suza na oči ili koja mi je bila neizdrživo teška, nema je. Ali kada biste me pitali za trenutke sreće, za trenutke radosti, ljubavi, koje sam ja proživjela ovih 15 godina sa svojim djetetom, ja mislim da 3 emisije ne bi bile dovoljne. Već, to više ni djeto, to je sad gimnazijalac. To je već mladić. To je već mladić. To je već mladić, da, gimnazijalac. Ali evo, kroz ovih 15 godina, moj život je zapravo nije postojao do trenutka dok se on nije rodio. Evo, to je baš onako. Nego kao da smo tek počeli živjeti, kao da sam ja počela živjeti i otkrivati zapravo sav taj dar života kroz njega. I u nekom trenutku sam možda morala, ne možda, nego sam možda bila prisiljena nekako staviti sve svoje snove na stranu, nekakve ambicije o daljem školovanju, obrazovanju i htjela bih zapravo poručiti svim, evo, i mladim ženama koje se danas zapravo teško odlučuju na trudnoću, da se sve može. Zaista se sve može. Ja sam, evo, kroz sve ove godine uspjela i volontirati, biti društveno angažirana, putovati, evo, čak i upisati studij, raditi. Zaista ništa u životu nisam propustila, osim što sam puno, puno bogatija i što ću biti mlada baka, ja se nadam. Koliko ste osjetili Božje intervencije u svemu tome? Jako puno. Jako puno. Nije da je padalo s neba, moralo se zapet, naravno. Tako je. Jako puno Božje intervencije i to je zanimljivo što u nekom trenutku ju ne primijetiš. U nekom trenutku, ja sam sigurna da i mnoge majke koje su same, same uvjetno rečeno, pomisla da su same i da pomoći odozgora nema. I ja sam isto u svom životu nekad pomisla, Bože, pa ti se baš mene nekako negdje zaboravio, ono, u nekom, nekom čošku. Ali ovako, kad se okrene 15 godina unazad i kad pogledam koji su to blagoslovi, koji su to, koliko se Bog proslavio po, po mom djetetu, koje je, evo, sad gimnazijalac i od uvijek je on i ministrant i nekako je, baš ima posebnu privrženost zapravo Bogu i koliki su tu bili, kažem, blagoslovi. Baš, evo, samo to da Bog napravi prostor kroz moje roditelje, kroz zajednicu koja mi je bila podrška, jel, evo, sve ovo čemu pričamo, da on to napravi prostor da i ja mogu rasti i djelovati, jel, i da moj život nije stao time što sam ja sa 19 godina odlučila roditi svoje dijete, nego je on tek krenuo. Vi ste inače u župi u Alpovo, tako? To je Marijanska gradska župa. Angažirani ste, vjerujem, i u toj župi. Evo, koliko vam taj angažman u župi znači? Vjerujem da jako puno mladih danas itekako mogu dati puno svojim župnoj zajednici. Upravo, da. Jako puno mogu dati i jako bježe. Nekako bježe jer imaju
Ma zapravo sve se tu zapravo vratimo opet na te nekakve predrasude, jel? Ali ja imam osobno dobar primjer u Župi, ovo što sam navela, radili smo recimo utrku za Marine obroke gdje su se meni mladi angažirali beskrajno. I zapravo je stvar kod mladih da njih samo treba potaknuti. Njih samo treba, meni se to ono i u Župi pokazuje, njih samo treba pozvati i treba ih usmjeriti. Oni će sve odraditi. Oni nisu ljeni, oni nisu neangažirani, nisu nezainteresirani. Samo im treba ponuditi dobar, kvalitetan sadržaj, ali prije svega potaknuti ih primjerom. Nekako je motivirati zapravo. Tako je, da. A motiviramo ih tako da mogu ja sad doći njima održati prezentaciju zašto oni trebaju hodati za život, jel? Ali ako ja prva krenem hodati, ako ja prva kroz bilo kakav taj volonterski angažman pokažem kako doprinijeti društvu, veće su šanse da će oni onda i poći za nama. Da, mnogi misle kako ništa ne mogu, kako nisu dovoljno dostojni ili već, no Bogu je sve moguće. Yeah. Znam da u vašoj crkvi Blažene Djevice Marije postoji, mislim, nigdje, rijetko sam ga gdje vidio kip Svete Rite, ona je zaštitnica nemogućega. Zapravo, znači kako moliti se i upoznavati njezin zagovor svakako jer smo upravo pozvani da. Svi. Upravo da. Je zapravo sve moguće. Svibanj, evo koje, da, jel tu i Lipanj, i Ritin mjesec i Bogu je sve moguće, upravo to što kažete. I baš nekako evo kroz te hodove se zapravo ljudi koji su imali malo povjerenja u sebe, koji su mislili da nisu dovoljno vrijedni, da oni nemaju šta raditi u cijeloj toj priči, da njihova znanja nisu dovoljno velika, da tu su isto recimo velika svjedočanstva gdje oni baš onako procvatu. Baš procvatu u tom nekom doprinosu zajednici. Ja sam imala iskustvo u Slavonskom Brodu gdje sam prve godine kada je bio hod, kada smo napravili sastanak svih župnih zajednica, pa su mi ljudi znali reći poslije koliko mi je to dobro došlo, jer sa nekim ljudima iz svoje župe oni nisu komunicirali. Zajednice su onako budu malo podijeljene svaka za sebe. Da. Jel tako? I kaže, kroz taj hod su se oni svi toliko povezali, postali prijatelji, nastavili čak i dalje nekakva druženja i raditi evo, i na lokalnoj razini aktivnosti što se tiče hoda. I kaže, baš im je to onako dobro došlo, malte ne su prolazili jedni kraj drugih i nisu se znali ili su se samo pozdravljali. A evo, ovo im je donijelo baš onako neki novi val radosti i optimizma. Da. Vjerujem da u svemu tome vam medijska podrška puno znači. Evo, pratimo vas koliko možemo. Svake godine pozitivnu priču svakako treba pratiti. Evo, to je naša uloga. A evo, na kraju možemo i posredstvo upravo tih medija pozvati još jednom sve na hod za život. Gdje i kada je okupljanje i evo što nas očekuje u programu. Okupljanje je već dobro svima poznato u 11 sati u subotu na platou. Rekli su mi da moram naglasiti ispred sportske dvorane, bi još da ne bi bilo negdje drugdje. Kao što je bilo i protekle dvije godine. Znači, to će biti veselo, glasno, popraćeno pjesmom, plesom i onda ćemo već dobro uhodanom rutom krenuti prema centru grada gdje će biti održan i kratki program. Evo, to su mi isto rekli da pustim za iznenađenje da ne idemo u javnost, tako da evo, ostavit ćemo onda taj dio za samu subotu. Jasno, dobro. Evo, hvala lijepa što ste nam to sve najavili, pozvali nas. Vjerujem da će Brođani zapravo u Slavonskom Brodu u subotu doći, da ćete imati lijepo vrijeme i da ćete zapravo prošetati gradom na neki način šireći pozitivne poruke u obrani života, možemo tako reći. Hvala vam. Hvala što ste došli iz Valpova. Pozdravite sve u vašoj župi i lijep vam pozdrav još jednom. Hvala vam. Poštovani gledatelji, evo s nama je bila gospođa Zrinka Habijanović, koordinatorica Hoda za život za našu regiju, za Slavoniju, kojeg će evo, po prvi puta uvesti Slavonski Brod ove godine u subotu 6. svibnja. Hvala što ste nas gledali. Budite svakako i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Lijep vam pozdrav do sljedeće nedjelje u istom terminu. Doviđenja.